Pokrenut je humanitarni projekt Korak bliže poslu kojim se daje potpora mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi u što lakšem pronalaženju posla. Projektom će se povezati štićenici domova s poslodavcima i udrugama civilnog društva. O čemu je točno riječ, reći će nam naše gošće. S nama su Mila Tatović-Ramljak, voditeljica projekta Korak bliže poslu. Dobar dan. Dobar dan. I Marica Močić-Molnar, viši stručni savjetnik iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje iz regionalnog zagrebačkog ureda. Dobar dan i vam. Dobar dan. Gospođo Molnar, znamo da je problem nezaposlenosti općenito velik. Onda problem mladih, a mladih bez roditeljske skrbi sigurno pogotovo. Imate li možda podatke koliko je takvih mladih i koliko su zapravo oni uspješni u pronalaženju posla? Pa unatrag 3,5 godine od kad je počeo ovaj projekat, možemo reći da je u evidenciju zavoda ušlo oko 60 mladih bez adekvatne roditeljske skrbi. Dakle, to su djeca koja su boravila u domovima ili su udomljena. Znači, oni dolaze na savjetovanje kod savjetnika koji pruža pomoć u pronalasku posla. Od 2012. godine u svim regionalnim uredima u Hrvatskoj su imenovani savjetnici. U Zagrebu sam evo to ja. Dakle, sva što se radi po ovom pitanju, tako je i nastao ovaj projekt. Možete nam nešto više o njemu reći, gospođo Ramljak? Pa evo, Otvorena medijska grupacija od 2012. godine provodi ovaj projekt. Inicijalni naziv bio Iz doma na svoje. Sada se naziva projekt Korak bliže poslu. Kroz taj projekt mi organiziramo edukativne radionice specijalizirane za djecu iz domova bez roditeljske skrbi, gdje im stručnjaci drže predavanje o tome kako što kvalitetnije napisati životopis, izraditi motivacijsko pismo, te nakon tih radionica oni na takozvanom speed date događaju imaju priliku u direktnom kontaktu sa menadžerima hrvatskih tvrtki razgovarati i dobiti nekakve smjernice, savjete za dalje za svoj pronalazak posla jednog dana kada se moraju naći na tržištu rada, jer nažalost nakon navršenih 18 godina oni moraju napustiti dom, u tom trenutku se moraju sami snalaziti, tako da je ova inicijativa bila usmjerena najviše da se oni osamostale što prije istog trenutka kad napuste domove. Koliko je toj skupini mladih zapravo teško pronaći posao i znate li vi možda koliko su uspješni u pronalasku? Jako im je teško zbog cjelokupne priče. Oni, po našim nekim neformalnim podacima, 90 mladih godišnje napušta domove. Oni ostaju na cesti. Oni koji se odluče studirati mogu otići u sigurne u stambene zajednice zapravo, ali velika većina ostaje na cesti. Zatim, mi kroz ove radionice ih želimo osnažiti da i potaknuti da tu ne odustaju, da se što prije uključe na tržište rada, postanu što konkurentniji, jer je zaista situacija teška. Kako reagiraju poslodavci? Koliko se senzibiliziraju? U kojoj mjeri? Pa do sada smo dosta zadovoljni suradnjom, mada mogu reći da ne želimo samo da se to pretvori u neke božićne prigode, da se to takvim slučajima javljaju. Do sada na našim radionicama su se javljale tvrtke iz Hrvatske, ali bilo je slučajeva da nas neki odbijaju, da se ne žele pojaviti na tim speed date događajima, što je nama neshvatljivo, ali nadam se da će ova inicijativa imati odjek u javnosti još više i da ćemo ih potaknuti da se zaista odazovu i na našim sljedećim radionicama, budući da i tijekom sljedeće godine planiramo osnovati jednu zakladu s simboličnim nazivom Neformalni zavod za zapošljavanje, putem kojeg ćemo mnogo više radionica uspjeti održati i provoditi, tako da evo, pozivam poslodavce da se zaista odazivaju u buduće svim našim pozivima. Predstavnici Formalnog zavoda za zapošljavanje su upravo ovdje. Recite nam koliko dugo zavod već sudjeluje u ovom programu? Znači, od 2012. godine sudjelujem u ovom programu. Možemo reći da eto, mojim uredom je prošlo do sad oko 170 mladih. Gotovo svi su imali priliku dobiti posao. Doduše, vrlo često je to na određeno vrijeme, pa se oni vraćaju natrag u evidenciju zavoda. Imamo nekakav kontakt. Mnoge poznajem već eto, od te 2012. godine. I možemo reći da imamo lijepu suradnju i sa mladima, a mogu reći da imam i podršku, empatiju poslodavaca. Upravo zavod treba biti ta poveznica između mladih, nezaposlenih i poslodavaca. Na koji način, čuli smo da će biti edukativne radionice, kako će zavod tu doprinijeti? Zavod ima i potpore za zapošljavanje koje su se do sada provodile. Najbolja provođena mjera je bila javni rad, na koje su poslodavci dosta dobro reagirali, a također i stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa.
Znači, mnogi su imali priliku ući u svijet rada preko ovih potpora, a evo ove godine dosta se mladih, oko 40-ak, zaposlilo i bez potpora jer su imali već radno iskustvo. Znači, to su oni mladi koji sam upoznala recimo prije 3 godine i koji već imaju neko iskustvo, imaju naviku, imaju radne dakle navike. Evo, to je to. Koja zanimanja onda prevladaju, odnosno iz kojih područja se poslodavci najčešće jave da su uopće zainteresirani uključiti se u ovaj projekt? Pa, javljaju se iz različitih područja, ali gospođa Marica možda može bolje reći iz kojih točno. Ono što je karakteristično da ti mladi ljudi često završavaju samo srednje strukovno obrazovanje, 3-godišnje, a zapravo žele nešto sasvim drugo. Tako da ih mi trudimo kroz radionice motivirati da završe prvo 4-godišnje obrazovanje, a kasnije, ukoliko postoje mogućnosti, ukoliko nađu posao, mogu sebi osigurati i odlazak na studije. Gospođo Molnar, tko se tu iskazao od poslodavaca? Pa i javne i državne službe, a i privatni poslodavci i velike kompanije. Znači, mladi jesu srednja strukovna obrazovanja, uslužne djelatnosti najčešće, ali ima tu i tehničara, doduše manje, jako malo ima osoba sa završenim fakultetom, evo čak mogu reći samo jedna osoba koja se zaposlila kao profesor tjelesnog. Gospođo Ramljak, rekli ste još da imate podršku poslodavaca. Kako mladi reagiraju u cijeloj toj priči, a u cijeli projekt koji je i počeo već, uključit će se i neke poznate osobe? Da, mladi izvrsno reagiraju na ovaj projekt i dolaze zaista redovito na sve radionice koje mi organiziramo još od 2012. godine. Njima to puno znači i uvijek se trudimo na početku svake radionice dovesti motivacijske govornike, tako ih mi nazivamo. To su ljudi iz sfere ili politike, umjetnosti, sporta koji im održe govore i koji imaju, možemo reći, neke slične priče kao i ti mladi. Trude se približiti njima, olakšati im sve, ali zapravo ih motivirati na sve ono što ih čeka i što slijedi. Dakle, ovdje mogu steći zaista dobro iskustvo na tim radionicama. Tako. Vi imate još, rekli ste, planove za iduću godinu. Tako. Osnovat ćete zakladu, to će onda ići puno jednostavnije. Jeste, iće puno jednostavnije. To će zaklada, rekla sam već pod specifičnim nazivom, neformalni zavod za zapošljavanje. I na taj način ćemo moći organizirati što više ovakvih radionica, ovakvih događanja i uključiti još više poslodavaca i naravno što više mladih. I što više poslova. A pratit će vas i Hrvatski zavod za zapošljavanje. Naravno. Kako mene mladi znaju zvati teta Marica. Evo, želimo vam puno uspjeha u zajedničkoj suradnji. Hvala i vama što ste nas pozvali.